Pa mi smo jučer, znači ekipa izviđača, odreda izviđača Istra i odreda izviđača Pomoraca Uljanik je u petak već i bilo u Zagrebu, gdje su zajedno sa zagrebačkim izviđačima imali jedno druženje tokom 3 dana. Sama preuzimanje svjetla je bilo upriličeno jučer kod Zagrebačke katedrale, gdje je svjetlo donešeno iz Beča. Svjetlo smo zajedno sa, znači nositelji svjetla izviđači, zajedno sa predsjednikom Sabora i sa predsjednikom Saveza Hrvatske je unešeno u katedralu, gdje je na svetoj misi podijeljeno drugim izviđačima iz cijele Hrvatske. I mi smo ga, znači jučer smo donijeli u Pulu, to je bilo pohranjeno u našim odredskim prostorijama i danas donosimo ovdje. To svjetlo se dalje, da kažem, dijeli, unosi se u župe koje su izrazile želju da to prime, i to u župu Fažana, župu Sveti Ivan i župu, znači i dogovor je i u Svetom Antonu. Izviđači, odreda izviđača Pomoraca Uljanik će to svjetlo prenijeti dalje u Rovinj, gdje će zajedno sa rovinjskim izviđačima njihovim župama to dalje prenijeti.